Vama je potpuno jasno da u ovoj fazi kad zasjeda vijeće, kad se prikupljaju sve potrebne informacije, da vam nitko ne može dati konkretan odgovor, pa i konkretni, s obzirom na činjenicu da su to sve postupci koji su u tijeku. Što se tiče Ministarstva unutarnjih poslova, na temelju onoga što je dostupno iz javnih i ne samo iz javnih izvora, u koordinaciji sa DORH-om će se vidjeti da li i kada bi postale okolnosti koje bi onda uključile i aktivnost i te dvije institucije. A što to znači u koordinaciji s DORH-om? Očekuje li vlada da DORH djeluje po službenoj dužnosti ili će ipak ići neka prijava iz nadležnih državnih tijela, bilo to tijelo Ministarstva vanjskih poslova ili gdje već? Što moje razumijevanje kako radi tužiteljstvo ne samo u Hrvatskoj, da na temelju svih indicija koje mogu biti i prijava, ali mogu biti i otvoreni izvori, se može krenuti u određene aktivnosti, ne bi bilo prvi put. Dobro, iz DORH-a su već dvaput priopćili da oni očekuju konkretno kaznenu prijavu, pa da onda bi ja vam kažem da ne bi bio presedan da se i na temelju onoga što se može naći, pročitati, čuti u javnom prostoru, da se pokrenu određene radnje.